Vlada HNŽ-a, usprkos brojnim preprekama, uspješno je odgovorila svim izazovima te time napravila snažan iskorak u korist građana ove županije. Besplatni udžbenici, jednokratna novčana pomoć za nezaposlene, kao i potpora za nezaposlene trudnice, tek su neki u nizu točaka koje je ova vlada usvojila. Unatoč svim krizama, brojne su krize sigurnosne, financijske, ekonomske, zdravstvene, pandemijske, mi smo kroz ovo cijelo vrijeme uspjeli sačuvati stabilnost javnih financija, nije na nikad dovedeno u pitanje, kao što nikad nije bilo dovedeno u pitanje funkcioniranje svih važnih, vitalnih segmenata društva, i s tim smo na neki način posebno ponosni. Izmjene i dopune proračuna HNŽ-a za ovu godinu su veće za skoro 50 milijuna maraka. Vlasti zadovoljne. Taj zakon je težak 49 milijuna i 993 tisuće maraka, znači jedno vrlo značajno povećanje prihodovne strane, a isto tako i rashodovne strane proračuna. Tu svakako treba reći da se u dijelu tih sredstava nalazi onaj grant kojeg smo mi dobili sa razine Federacije Bosne i Hercegovine u iznosu 19 milijuna i 400, koji je dodijeljen kantonima, odnosno županijama, kako bi mogli financirati određene projekte. Korisnici budžeta i svi oni koji su žive na prostoru kantona na neki način osjete povećanje ovoga budžeta, odnosno ovih izmjena i dopuna budžeta Hercegovačko-neretvanskog kantona. Po stvorenim izmjenama i dopunama proračuna, ovaj zakona o dopunskim pravima branitelja i kroz izmjene i dopune proračuna stvorili preduvjete da još dvije generacije uvedemo u egzistencijalnu naknadu od 1.10. ove godine. Radi se o godištima 70. i 69. koji će već od 1.1.23. imati pravo na egzistencijalnu naknadu. Vlada usvojila prije 5 mjeseci jednu odluku o izradi strateškog plana braniteljskog poduzetništva, gdje mi želimo onu najosjetljiviju nezaposlenu kategoriju branitelja integrirati u društvo kroz rad. A s druge strane, oporba nezadovoljna. Što se tiče rebalansa budžeta, nažalost, mi smo odustali od amandmana s obzirom da prethodno iskustvo nam pokazuje da sve što pripremimo na kraju se odbije. Iz vlade su na kraju naveli kako kroz 7 godina rada ove vlade, ovo je najbolji proračun HNŽ-a po visini i obujmu, ali i po sadržaju i kvaliteti.